Unutar ovog simpatičnog pakiranja nalazi se Minit Kids tablet PK81 Dog Wi-Fi verzija, dakle tablet koji izgledom asocira na psa, a sada ćete vidjeti kako to zaista izgleda. I kao što vidimo, na stražnjoj strani se zaista nalazi silueta psa, a ovaj tu dio, dakle magnetni sklopivi držač na kućištu tableta, on se može odvojiti i onda ćete dobiti i ovaj tu lijepi detalj. Dakle, ukoliko tablet želite koristiti bez ovog tu držača na koji se dakle može jednostavno nasloniti i dijete će dok jede ili dok leži u krevetu vrlo jednostavno zahvaljujući njemu ugodno moći pratiti sadržaj različite i koristiti ih, a sadržaji su jako interesantni. A u pakiranju ćete pronaći i energetski certifikat sa različitim informacijama. Možete vidjeti recimo da će baterija sa jednim punjenjem izdržati čak 19 sati 52 minute. Ukoliko tablet padne na nekakvu tvrdu površinu, dakle ima oznaku E, D je oznaka popravljivosti, zajamčeni broj ciklusa punjenja baterije je 800 puta prije primjetnog pražnjenja, odnosno dakle prije primjetnog gubitka kapaciteta, i ova oznaka IP42 označava, dakle broj 4 označava otpornost kućišta na prašinu, što je dosta visoka ocjena, dok oznaka sa brojem 2, dakle brojčana oznaka broj 2, označava da je tablet otporan na prskanje vodom. U pakiranju se nalazi još i USB-C kabel za punjenje, kao i upute na hrvatskom jeziku, dakle dobro ih je pročitati, pogledati malo informacije koje se unutra nalaze, kako podesiti osnovne postavke na samom tabletu, tako da vrijedi pročitati i ove upute. Kad se tablet postavi dakle na ovaj tu magnetni sklopivi držač, dakle samostalno će stajati, možete ga okretati i postavljati pod bilo kojim kutom. A zgodna stvar kod ovog tableta su i ovi gumirani dijelovi, dakle oni su baš ugodni na dodir. Zaštitit će kućište tableta ukoliko se dogodi dakle nekakav pad. Vidimo da imamo ih na sve 4 strane. Uz to jasno podsjećaju i asociraju na uši od psa, a ja sam tu već ušao u jedan dio softvera koji se zove iVava i unutar kojega se u biti nalazi jako puno različitih aplikacija koje se mogu kontrolirati, dakle one su zaštićene s roditeljskom kontrolom i u tom slučaju djeca mogu koristiti samo ono što je već provjereno, što je sigurno za njihov uzrast i u biti dijete ni ne može izaći van iz ovog sučelja ukoliko nema PIN koji će roditelj prethodno postaviti. I sada smo ušli ovdje dakle na početni ekran gdje imamo različite igre, gdje imamo mogućnost učenja, razvijanja mozga, mini igre, STEM, dakle zanimljive stvari koje se vežu za STEM područje. Ovdje djeca mogu razvijati svoje umjetničke sklonosti, imaju tu pristup i kameri, dakle mogu koristiti i kameru ukoliko im je ona potrebna. Postoji galerija u kojoj će se dakle smjestiti fotografije koje se snime, prikaz različitih videa, slušanje glazbe, pretraživanje nekakvih sigurnih stranica, kalkulator koji je lijepo dizajniran. Postoji tu još i trgovina sa dodatnim aplikacijama, YouTube Kids, dakle nema klasične verzije YouTube-a, nego samo se nalazi YouTube Kids i na taj način će se u biti djeca dakle zaštititi. Evo sad tu vidimo dakle da ima jako puno toga, tu mogu pjevati, razvijati različite svoje dakle sposobnosti. Ukoliko na tabletu roditelj treba bilo što postaviti van ovog tu sučelja, dakle unošenjem lozinke, ovdje je postavljena s 4 nule, ali se može naravno promijeniti. Dolazi se do klasičnog Android 16 sučelja, ovo inače Android 16 Go verzija, tako da je nešto lakša s obzirom da je ugrađena 3 GB radne memorije uz 32 GB same interne memorije. Inače uključen je i utor za microSD kartice, tako da se memorija od 32 GB može dodatno i proširiti ukoliko postoji potreba. Ugrađena je baterija kapaciteta 4000 mAh. Ono što se može odmah primijetiti je da je ekran zaista dobar, dakle ekran je dijagonale 8 inča, format mu je
praktičan, 16:9, rezolucija 1280 x 800 piksela, radi se inače o IPS matrici, tako da sigurno možete očekivati dobru kvalitetu na direktnom svjetlu, a kada poželite bilo što koristiti dakle na samom tabletu, na ovaj način odrasle osobe također mogu pristupati različitim značajkama samog Androida. Inače nema dodatnih aplikacija osim ovih tu koje su već, dakle, i Vava, iDrawu. Ukoliko poželite dobit ćete klasični YouTube uz onaj YouTube Kids, dakle to je način kako se može koristiti. I opet se vraćamo u iVavu ili iWavu i sada opet imamo ponovo pristup, dakle, tim aplikacijama. U dijelu sa STEM tu su također smještene, dakle, različite aplikacije. Uz softver instaliran i prilagođen djeci iVava, dakle imamo mogućnost pregleda ovdje i različitih drugih aplikacija koje nudi Android 16 Go. Android 16 Go, ona oznaka Go označava, dakle, da su Google aplikacije nešto manje, tako da će zauzimati manje mjesta u memoriji, kako bi se, dakle, spomenuta memorija od 32 GB mogla što bolje iskoristiti. Vidimo da tu postoji uobičajene druge aplikacije iz Google, dakle karte, YouTube sam već spomenuo, postoji YouTube Music, imamo i snimanje zvuka, sad ćemo pogledati što se još nudi. Dakle, fotoaparat, već sam spomenuo da se koristi samo prednja kamera, dakle nema stražnje kamere. I to bi bilo ukratko to o Minit Kids tablet PK81 Dog Wi-Fi.